Kaže, vi brastvenici, đerekarci, hoćete da ulegnete u gore. Moj je sin otišao da ga vratimo, ne možemo. Hoćete da učinite, razumijete da se ne more pokopati. Ja sam došla ovdje da vama kažem da mojega sina, vama, đerekarcima, plemenu našem, razumiješ, dajem, razumiješ, da dadnete mir, da se izmiri, da ne bide gore. A vama muslimuni koji ste došli, velika hvala. I vama poklanjam moga sina, razumiješ, i njegove mrtve kosti, razumiješ, da dođe do mira. A ja molim i jedne i druge da mi dovedu toga momka koji mi je ubio sina, ubio ga je junački. Čula sam, razumiješ, čula sam. I vidjela sam da je okrenut kako se muslimani okreću. A niko imao drugi, nije samo ta Šabo, okrenuo ga, razumiješ, i uzeo mu je pištolj. Čula sam da mu je uzeo pištolj. I on je preko vas muslimuna rekao, ja sam ga ubio, okrenuo sam ga, žao mu je bilo i rekao sam, razumiješ, ubio sam čovjeka boljeg od sebe. Ubio sam čovjeka boljeg od sebe. I ta sam pištolj čuvao i evo ga ova pištolj u vaše predočite da ga dadnem njegovoj majci, kad mu se rodi, čuo sam da mu je žena u drugom stanju, ako mu se rodi sin, da mu dadne ova pištolj za uspomenu, razumiješ. Da mu dadne ova pištolj za uspomenu, razumiješ. Sad, da nabrojim, ja nabrojim ove ljude, samo nisam rekao još Srbe, koji su bili, razumiješ, sa našim ljudima, prilikom mirovnog vijeća. Obren Popović, učitelj, bio je moj učitelj, laka mu zemlja bila, mnogo mi je nešto naučio. I nikad ga ne pomenem što ne kažem, laka mu zemlja bila, razumiješ, bio je to čovjek od istine. Pa bio je Todor Veljović, zapamtio sam ga kad je bio predsjednik opštine u Suhi Dol. Todor Veljović, razumiješ, kad je bio. To su bili ljudi od Valje, razumiješ, od Valje ljudi. Učestvovali, razumiješ, u sve učestvovali. Da pričam o vremenima, razumiješ, od Metnika i Komita i mobi šta pričati, ali ga neću pričati, razumiješ, da ne bi, razumiješ, ovdje zamarao vas, kako profesora, razumiješ, kako novinara, da bi ne bi, ukratko sam rekao šta su bili ti ljudi i koji su to ljudi bili, razumiješ. Jesam li rekao Bakić je iz Devreča? Nijesam i rekao. Rekao sam iz Iskove Emin Bajraktarević i Hako, ali nijesam rekao iz Devreča, Aljbaka, Allah rahmetelisum i Šerif Baka. To su bili ljudi, mirovnjaci. Bez njih nije moglo da bide da se izmiri krvovi. Ti ljudi su vredeli za ove krajeve, za sva vremena i oni su da se pominju dok je svijeta i da se pominju u knjige, razumiješ. Toliko od mene, razumiješ, pa ćemo se razgovarati za dalje. Jesi li...